Kuri nije prvi došao šaranju mjesta industrije Bajra, sada je put dalje Renate Brankoviću u areni. Posebe para Brzikanija sa svojim zećom i ris mjesne industrije Bajra. Ovo se ovo za ubajne u klubu. Čevape. Nije borat. No, evo kao izgleda da je šta ima ga. Nije to. Kutanje. Alo, reći jara. Kutan! Kutanje. Kutanje. Ide, ide. Opa, dobro. Kutanje. Kutanje, ide, kutanje. Alo, kutanje. Putanje! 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 Lijepo se odgledali i evo ponovo krenuli u borbu jedan i drugi. Šaranje mjesta industrije Bajra i Putanje Renate Pranković. Boga mi se vijuć. Ja, ne znam šta će da kuće. Uteće Putanje. Ja sam se druga kuća.
Završavno ga da mora utjeca. Što je mentalca. Ide putar! Aj putar! Aj putar! Da su na strani, bilo bi nešto drugo. Ne, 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 to nije. Ta si mentala za ćevapa se ubio, to ubio bi sve čak. A bože, malo i za pljeskali. Pa i tu. Ramstek, biftek, izvadi što valja. Ostatak ćevape. Pa to znam koji su. Sve su izmjerili samo bikovu snagu, nisu još nikom. Može. Može, može. Puto! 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 Razbijamo mu više, par mi znači. Puto! Šaru! Puto! Uvijek, uvijek se. Šaru! Šaru! Uvijek, uvijek. Tako je putać, biš tam. Kao što vidite, evo pobjeda se piše i Šaronji mesne industrije Bajra. Snimljeno. Više sreće drugi put putalju Renate Prajković. Idemo mi sa još jednom borbom. Brze kamija sa svojim zečom i risle mesne industrije Bajra. Evo ovo, ovo mora s tim djeno baš. Ima što? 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 Ima što